Zagorje moje, otkud ljepote tvoje, taj to u tebi ima i čini nas ponosnima. Dragi pajdašice, preštimani pajdaši, današnjoj emisiji pogledajte kaj u gradu Krapini planiraju napraviti kako bi pomogli svojim poduzetnicima. U drugom dijelu emisije pogledajte snimku s koncerta kojega su održali dečki iz Bregova u Belcu 2018. ljeta. Budite s nami, lučite nas! Sa gradonačelnikom Krapine smo razgovarali o mjerama koje grad Krapina poduzima kako bi olakšao poslovanje svojim gospodarskim subjektima. Pa evo, uslijed ove epidemije koronavirusa, uslijed svih onih zabrana koje su nam na neki način nametnute, ali za naše dobro, dakle da ne izlazimo van, da se ne družimo, ovo lijepo vrijeme i ovo sunce izmamilo je mnoge u šetnju, s biciklima i tako dalje. Ja apeliram na sve da budu savjesni i odgovorni, ne samo prema sebi, nego i prema svima drugima, da poštuju one upute koje se javno objavljuju, kako bi evo ova epidemija što prije završila, kako bi se što prije mogli vratiti onim našim normalnim životima. Isto tako, ono što želim naglasiti vezano za određene stvari koje se događaju trenutno i u gospodarstvu, a naravno samim time i na proračunu grada Krapine, ako ne radi gospodarstvo, naravno da se onda ni proračun grada ne puni. I da postoje, dakle, ozbiljno smanjenje proračuna grada Krapine, koje će se u svakom slučaju morati nadoknaditi reduciranjem svih onih planiranih projekata i nekih drugih stvari koje su predviđene proračunom. Što se tiče, dakle, tog dijela, osim onih već ugovorenih projekata, osim onoga što je već u tijeku, sve ono što je novo je zaustavljeno. Dakle, ono što smo planirali za ovu godinu je zaustavljeno, neće se do daljnjeg provoditi. Do daljnjeg se neće odobravati nikakvi novi programi, niti će se neka nova sredstva, dakle, odobravati udrugama i tako dalje, dok ne vidimo kako će se uopće ponašati proračun. Što se tiče rebalansa proračuna, u ovom trenutku je vrlo nezahvalno govoriti. Svi smo svjesni da ćemo ga morati rezati, da ćemo ga morati kresati. To je jasno svakoj jedinici lokalne samouprave. No međutim, treba počekati mjesec, dva, dok se vidi kako će uopće biti stvarna slika i tek onda se moće ići sa ozbiljnim rebalansom proračuna. U svakom slučaju, mnoge uštede su već napravljene koje nisu javno komunicirane, poput zabrane isplate uskrsnica. Sigurno da će doći i do određenog rezanja po pitanju troškova, plaća i slično. Ali to su stvari koje jednostavno svi zajedno moramo podnijeti, jer ako ne radi privatni gospodarski sektor, onda ne može raditi ni javni sektor onakvim kapacitetom kakvim je do sad radio. Što se tiče olakšica poduzetnicima, evo vezano za, ako znamo da 80% gradskih prihoda su prihodi po osnovi poreza na dohodak, dakle onda ne moram posebno objašnjavati koliko je to smanjenje u gradskom proračunu. Isto tako, evo, Hrvatski sabor je donio prije 10 dana izmjene zakona o komunalnom gospodarstvu. Ovaj tjedan je Hrvatski sabor prihvatio izmjenu općeg poreznog zakona, dakle ministar financija sad treba donijeti provedbene akte, dakle pravilnik o provedbi tog zakona. S tim u vezi mi pripremamo odluke za sjednicu gradskog vijeća koja će se održati elektronskim putem, kako bi nam, dakle, sve odluke koje donosimo bile utemeljene na zakonu, jer za sve stvari se mora napraviti zakonske pretpostavke. Tako da tu planiramo za ovu godinu osloboditi sve ugostitelje, znači zakupa javnih površina, odnosno zakupa za ugostiteljske terase. Planiramo za sve one koji su pogođeni ovom krizom, koji ne smiju raditi, da ih se oslobodi od plaćanja komunalne naknade u ovo vrijeme. Isto tako, evo, što se tiče odvoza otpada, u zakonu o održivom gospodarenju otpadom i uredbi koja je na snazi ne postoji mogućnost oslobađanja, no međutim tu ćemo onda ići da će se svima onima koji ne rade i ne koriste tu uslugu, naravno da im onda ne smijemo ni naplaćivati, no međutim, s obzirom da još uvijek nije napravljena izmjena tog zakona, ići će se na način da se
ne oslobodi nego smanji, pa ćemo u cjeniku staviti cijenu od 1 kune, na primjer, tako da smo ispoštovali zakonske odredbe, a opet da smo pomogli kako nitko ne bi, dakle ni mi ne bi bili u problemu. Evo, puno toga se priprema, puno toga se radi, naravno da nitko nije sretan sa ovakvom situacijom, ali mislim da se svi moramo prilagoditi trenutnom gospodarskim okolnostima i gospodarskoj situaciji koja se dešava. Žao mi je što su neki kolege malo istrčali sa donošenjem određenih odluka koje su možda malo populističke, no međutim pitanje je koliko su im utemeljene na zakonskim smjernicama, obzirom da se tek sad zakoni mijenjaju u Hrvatskom saboru, da su za izmjene nekih zakona tek sad donijete, temeljem čega i mi možemo donositi naše odluke. No međutim, evo, to će oni kasnije morati rješavati sa onima koji će im kontrolirati akte, ali u svakom slučaju grad Krapina ima tu namjeru da pomogne još dodatno svima onima koji su pogođeni, koji ne rade, i mi ćemo za to odluke donijeti, znači koje su utemeljene na zakonskim izmjenama koje se sad donose u Hrvatskom saboru, dakle u ovim paketima, i cilj nam je svima i želja da što prije ova kriza završi, da što prije gospodarstvo počne raditi i funkcionirati. Dakle, osim toga, kao što sam rekao, i oni rezovi koji sljedeće isto morati biti, a neovisno o tome, evo, iako je situacija takva kakva je, kad vjernici idu u crkve, nažalost sad ne mogu ići, neovisno o tome želim svima sretan i blagoslovljen Uskrs, da ga provedu u svojim obiteljima sa svojim najmilijima, i želim, moja posebna želja uz Uskrs, da cijela ova izvanredna situacija koja je sad, da što prije završi.
Jutro bude temperatura negdje oko 5-6 stupnjeva Celzija. Po danu bude došla prek do 23 i dan bude lijepi, sunčani i bez oblakov. Morte se malo bude k večeru naoblačilo. Puhal bude slabi veter južnih smjerova. Dragi moji, denes je Velika subota, zutra bude vuzem. To je najvekši blagdan v kršćanskom kalendaru i naravno da se treba preslaviti kak se šika. Lijepo vas prosim, najte pune landrati okol, budite doma svojima, budite v krugu obitelji i budite mi zdravi, mladi, lijepi i veseli. Zutra se vidimo op 14:30 i lučite nas. U očima mojim neki suze kažu sve.